Islamska vjeronauka doprinosi razumijevanju religije kao jednog od mnogih društvenih fenomena. Za svoju polaznu tačku uzima čovjekovo propitivanje o početku i smislu sveukupne egzistencije. Upoznajući učenike s egzistencijalnim i religijskim pitanjima, islamska vjeronauka pomaže svakom učeniku u njegovom ličnom razvojnom procesu unutar jednog društva. Važna je u tom smislu da utiče na odgoj. Odgoj djece, odgoj mladih, usmjerava ih na moralne i odgojne vrijednosti. Daje im neke smjernice da brinu o sebi kao pojedincu, da brinu o zajednici i tako dalje. Uče ih u stvari šta je biti čovjeka, šta je bivstvovanje čovjeka na ovoj zemlji, zbog čega nas je Allah dželešanu stvorio. Na taj način mlada osoba uči kako da se oduprije savremenim iskušenjima, kako da odgovori na neka savremena pitanja, tu jest vjeronauka jača karakter i volju same djece, kasnije kao odraslih osoba. Otkako je islamska vjeronauka ponovo uvedena u obrazovni proces Bosne i Hercegovine 1992. godine, ona se suočavala sa mnogobrojnim izazovima, a jedan od njih je i nastavni plan i program. Sam podatak, recimo da je od početka uvođenja islamske vjeronauke do danas bilo 5 generacija nastavnih programa. Znači, to nam na neki način govori koliko se vodi briga i koliko se ulažu napori da islamska vjeronauka kao predmet odgovori na savremene izazove. Najnoviji nastavni plan i program koji je usvojen 2019. godine je isto toliko unapređuje sam odgojni obrazovni proces, odnosno sam predmet islamsku vjeronauku i ništa ne odudara od ostalih predmeta, školskih predmeta, odnosno nastavnih planova i programa, možda čak negdje i prednjači. Te u stvari odgovara, odnosno pokušava da odgovore na izazove, metodičke izazove u nastavi islamske vjeronauke. Kako to sve učionci, kako to sve djeci približiti, kako na neka njihova pitanja da odgovori u odnosu na život, jel svakodnevni život koji provode sa svojim roditeljima u društvu i tako dalje. Islamska vjeronauka kao predmet u bosansko-hercegovačkim osnovnim i srednjim školama u velikoj je mjeri u nadležnosti islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, te postoji jedinstveni nastavni plan i program kao i udžbenici. Stoga se da zaključiti da islamska vjeronauka i mektebe već godinama zauzimaju posebno mjesto u odgoju i obrazovanju mladih naraštaja muslimana.